institucije Bosne i Hercegovine budu funkcionalne, da su svi u njima aktivni i zastupljeni na kvalitetan način i da na taj način institucije donose i prijedloge zakona za parlament i proračun u konačnici i ostale programe koji su važni za građane. Institucije stoga i postoje. Dakle, to je prva poruka. I način da se to riješi da bude stvarno funkcionalno. Druga stvar u kontekstu izbornog zakona, kako komentirate izjavu Kristijana Šmita da u slučaju da nije prihvatljiva opcija bojkota izbora ako ne dođe do konkretnog dogovora? Mislim da je tu pozicija Hrvatske vrlo jasna. Mi stalno govorimo da do tog dogovora treba doći između političkih stranaka Bosne i Hercegovine, između unutar institucija Bosne i Hercegovine i na temelju dogovora koji će omogućiti da svi narodi budu legitimno zastupljeni u institucijama Bosne i Hercegovine i tu apostrofiram položaj hrvatskog naroda jer nismo zadovoljni sa praksom koja postoji od 2006. koja u konačnici predstavlja i određene poteškoće u normalnom funkcioniranju i institucionalnim odnosima između Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Što se tiče odlagališta, dakle, nuklearnog otpada, radioaktivnog otpada koji nastaje u nuklearnoj elektrani Krškoj. Krško, vi znate da je Hrvatska po toj temi i lokaciji Čerkezovac na Trgovskoj gori u kontinuiranom dijalogu sa vlastima Bosne i Hercegovine. Tu naši ministri nadležni za tu temu imaju kontinuiran dijalog. Ono što je važno da imamo na umu, dakle, opasnost, bilo kakva ugroza ili nekakva zabrinutost građana za tu lokaciju, a s obzirom na vrlo pouzdane, znanstvene informacije koje imamo, u biti ne postoji. Dakle, to je ono što je bitno. Na tom području koje će biti na Trgovskoj gori uz dijalog sa Bosnom i Hercegovinom, prije svega riječ je o vojnom objektu gdje ovako i onako nema nikoga ko blizu živi te same lokacije. Nema nikakve opasnosti za ugrozu za zdravlje, za građane konačnici najprije u Hrvatskoj, to je na hrvatskom teritoriju, a još manje za građane sa druge strane granice u Bosni i Hercegovini. Mi smatramo da kroz dijalog u predstojećem razdoblju trebamo razjasniti bilo kakve elemente koji su ovdje od zabrinutosti za građane i institucije Bosne i Hercegovine i pronaći rješenje s kojim ćemo mi naravno biti zadovoljni, a u kojoj će Bosna i Hercegovina, njene institucije i građani biti mirni i sigurni. Jedinstven stav svih ključnih aktera institucija u Hrvatskoj, pa i većine političkih stranaka, barem onih ozbiljnih koji su stranke koje imaju kapacitet upravljanja i koji dobivaju većinsko povjerenje, a to je da moramo unaprijediti položaj Hrvata kao konstitutivnog naroda, da oni trebaju biti legitimno zastupljeni u institucijama Bosne i Hercegovine, stoga je upravo i važan proces reforme izbornog zakona. Hrvatska je jako puno pomogla Bosni i Hercegovini, pomogla je u vremenu agresije, pomogla je u krajnjoj liniji činjenica su Hrvati, kao što znate, na referendumu ovdje prije sad skoro 30 godina glasali za samostalnost i za neovisnost Bosne i Hercegovine. Prema tome, poruke koje su i Hrvati u Bosni i Hercegovini i Hrvatska kao država slali prema Bosni i Hercegovini s ovo vrijeme su bile afirmativne, bile su pozitivne i mi želimo da se jednim konsenzusom, dogovorom, u konačnici poštovanjem onoga što je dogovoreno od strane lidera u Daytonu, samo omogući ono što je realno, prirodno, pravično i dobro. Ja čak smatram da je predsjednik Milanović uspio pojasniti ono što je bio reći. Nekada te formulacije jako brzo dobiju određeni spin u medijima, međutim vidjeli ste neke njegove ranije izjave gdje i on oko Srebrenice i genocida u Srebrenici nije imao nikakvih dilema. Što se tiče peglanja odnosa, ne, mi imamo dobre, konstruktivne, prijateljske odnose. Ja osobno, kao što znate, sam u vremenu kad sam bio zastupnik u Europskom parlamentu snažno, aktivno, dnevno lobirao i prema državama članicama i prema parlamentarcima da Bosna i Hercegovina u veljači 2016. podnese zahtjev za članstvo. I imam zaista i osobni i politički osjećaj identifikacije sa željom da pomognem tu želju i ambiciju Bosne i Hercegovine. Hrvatska i Bosna i Hercegovina su upućene jedno na drugo. Biće upućene zauvijek jedno na drugo kao malo koje zemlje s obzirom na geografiju.